Dobar večer i dobro mi došli u još jednu emisiju Homo Politicus. Dakle, bez obzira što je Hrvatska demokratska zajednica Hrvatskoj dala prvu premijerku i prvu predsjednicu države, još uvijek se ta stranka u širokoj javnoj percepciji doživljava više kao stranka snažne muške energije nego li kao stranka u kojoj prevladava, recimo to tako, ženska energija. I zato se bilježi svaki iskorak u smjeru jačanja položaja i zastupljenosti žena. Pa se možda nije ni teško sjetiti, u svibnju su li bili lokalni izbori, kako je predsjednik HDZ-a Andrej Plenković i hrvatski premijer tijekom kampanje isticao kako je upravo njegova stranka kandidirala za nekoliko mjesta županica u Hrvatskoj, među njima i našu večerašnju gošću, dakle kandidirale je žene za županice. Iako ćemo mi naravno večeras u prvom redu razgovarati o razvoju njezine županije i o njezinim planovima i strategiji, o tome gdje vidi svoju županiju za 4 godine, koliko je traje mandat koji je nedavno počeo, ne možemo ne razgovarati ipak malo i o toj zastupljenosti žena u politici, o njihovom položaju, o mogućnostima koje im se otvaraju. Moja večerašnja gošća je gospođa Martina Furdek-Hajdin, županica Karlovačke županije, po struci arhitektica. Osoba je koja je veći dio svoje karijere radila na poslovima vezanim uz prostorno planiranje, razvoj i zaštitu prostora, a prostor je, kao što dobro znamo, u cijeloj našoj zemlji, a i u Karlovačkoj županiji, rekla bih posebno, ono što po ljepoti i po raznolikosti daje Hrvatskoj posebnost, on je njezin potencijal i njezina dragocjenost, pa ćemo i o tome večeras malo razgovarati. Gospođo Furdek-Hajdin, dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Dakle, rekla bih, imala sam jedan mali ženski uvod, međutim, bilo je zanimljivo. Nakon vaše pobjede na lokalnim izborima, nakon što ste izabrani za županicu Karlovačke županije, mnoge medije su preplavili naslovi Karlovačka županija prvi put u povijesti dobila ženu na čelu, što je naravno super i ja to pozdravljam. Međutim, govori li zapravo i to da su mediji upravo taj detalj da je izabrana žena istaknuli u prvi plan, govori li i to možda o toj podzastupljenosti ili slabijoj prisutnosti žena u politici? Govorim općenito ne samo o Karlovačkoj županiji, čak ne samo i o Hrvatskoj, nego zapravo općenito o politici. Pa vi ste dali jedan lijepi uvod koji potvrđuje naprosto da je tema žena u politici ili na vodećim mjestima, ne samo u politici, i dalje još jedan možda izuzetak i da se ne podrazumijeva. I ja bih voljela doživjeti da mi zaista živimo u društvu koje uopće više tu temu neće niti isticati ili ćemo o tome razgovarati. A inače o tome mislim da evo, jednostavno, ja poštujem biologiju, poštujem razliku između muškaraca i žena i mislim da svako nastojanje da žena liči na muškarca ili obrnuto, da njihove karakteristike preuzimamo, ne vodi dobru. Da bi trebali zaista živjeti u jednoj ravnoteži, ne konkurirajući jedni drugima i ne boriti se za dominaciju jednih na drugima, nego jednostavno nadograđivati jedni druge, surađivati. Možda je upravo prava riječ sinergija. Sinergija ili upravo ta razlika koju imamo, posjedujemo, jednostavno staviti u suradnju jedni sa drugim kao partneri, kažem, ne vodeći računa sad i slučajno naglašavajući da je to samo potreba u politici. Osobno, evo, ja sam 2007. godine počela raditi u gradu Karlovcu i tada sam od stručnog suradnika na neki način napredovala do 2021. kada sam postala županica. U prošlom mandatu bila sam zamjenica župana i time počinje u stvari moj politički nekakav angažman i posao. Bez obzira što sam, evo, smatram da i radom u gradu, u poslovima koje ste vi evo naveli, cijelo vrijeme u biti bila u kontaktu sa politikom i političkom djelatnošću, ali ne tako aktivno. Imala sam sreću, mogu reći, da u tom svom napredovanju, koji zaista, evo, ja sam vrlo veliki radoholičar, ali su moji rukovoditelji prepoznali da imam tu energiju i tu savjesnost i imala sam sreću da su mi omogućili taj moj razvoj. Dakle, ja sam zaista evo, predlagala brojne stvari, brojne projekte i omogućili su mi da se ti projekti realiziraju. Htjela bih reći da evo da osim što sam ja županica, da je moja zamjenica isto tako žena. Dakle, županiju su preuzele žene. Da, i da je evo situacija u Karlovačkoj županiji možda sada na neki način drugačija od prosjeka u Hrvatskoj. Mi osim nas evo dvije imamo i dva grada koje vode žene od 5.
Imamo i dvije načelnice, dvije zamjenice gradonačelnika. U Saboru imamo 4 zastupnice, od toga su 3 iz redova HDZ-a, a jedna iz Socijaldemokratske partije. Prema tome, mogu reći da se, evo, što se tiče zastupljenosti žena u radu Karlovačke županije, situacija zaista promijenjala. Da, i evo sad mogu reći koliko je nama jednostavnije ili teže u tom poslu. Na neki način ja zaista surađujem izuzetno kvalitetno sa kolegama što u županiji, što na nacionalnoj razini. Međutim, ono što da nije sve tako idealno i bajno, ali reći što je kao nedostatak, na neki način što sam ja zaključila kroz ovo vrijeme rada, pogotovo evo sada, mislim da naši muški kolege sa autoritetom dolaze. Aha. Vi se morate izboriti. A mi ga moramo stjecati. I naravno, evo, jedan možda najslikovitiji primjer u današnje vrijeme je, evo, mogu reći, gospođa Angela Merkel. Ona je sada na odlasku, međutim svi rezimiraju njen rad, osvrću se na taj njen razvoj. Nitko ne preispituje da li je imala ili ima autoritet i moć. Međutim, ona je pred 16 godina krenula u taj svijet kao kolova mala ili kolova djevojka. Prema tome, i ona je na tome izuzetno radila, a evo danas je u toj fazi da zaista kažem, svi ustuknemo pred pojavom. Evo, samo bih se još jednim pitanjem zadržala na toj temi. Dakle, jasno je da postoji potreba osnaživanja žena da se uključuju u politiku. I vrlo često se u političkim strankama i onim za koje će ljudi reći da su konzervativne, a bome i u onim za koje će same sebe opisati kao progresivne, vrlo često se suoče sa situacijom da jednostavno žena ima malo, jer im se tako stave neki stakleni vidljivi ili nevidljivi zidovi. Dakle, postoji potreba osnaživanja, a kad se pita zbog čega je žena tako malo, onda se vrlo često zna čuti odgovor da zapravo žene same nisu dovoljno motivirane da se uključe u politiku. One same ne žele preuzimati tu odgovornost, ući u tu igru, da tako kažem. I onda na kraju ispadne da je zapravo alibi za manju zastupljenost žena u politici ili prisutna žena u politici, da je zapravo nedostatak volje kod samih žena. Pa nije to neistina. Uh-huh. Evo, ja iz svog vlastitog primjera mogu reći da u principu, znači ja sam od 9 mjeseci prije ovog mandata obnašala dužnost županice, uh-huh, zato što je župan dao ostavku. Dakle, ja sama nisam isticala svoju kandidaturu, nego je proizašla ta ideja iz tog perioda gdje sam imala priliku okušati se na tom mjestu i tima koji je bio uz mene, što u samoj župani, što u stranci. I tada sam rekla, ukoliko tim smatra da to mogu raditi ja ću tu kandidaturu prihvatiti. Međutim, vlastitu ambiciju da ću okupljati s vlastiti tim i kandidirati se bez ovog tima s kojim sam odrastala, neću. Prema tome, znači ja tu intrinzičnu ili unutarnju motivaciju da preuzmem neko vodeće mjesto nisam imala sama, ali sam možda, evo, za razliku možda ne od svih, priliku koja mi se pružila pokušala iskoristiti i nadam se da ću to učiniti na najbolji način. Kad spominjete svoju kandidaturu, prihvaćanje kandidature, naišla sam zapravo na jednu rečenicu vašu koja me je zaintrigirala. Rekli ste tada, prihvaćajući kandidaturu, da ste se prije toga preispitali, što ste i sada malo govorili, i zaključili da možete motivirano voditi županiju. E sad, kad se ljudi kandidiraju, vrlo često kažu kandidiram se zato što mislim da mogu uspješno voditi županiju, zato što mislim da mogu odgovorno, zato što mislim da mogu biti bolji od onoga ko je bio prije mene i tako dalje. Međutim, nikada nisam čula da netko kaže zaključila sam da sam dovoljno motivirana da mogu voditi moju županiju. Zašto vam je baš taj pojam motivacije važan? I koja je vaša motivacija? Znači, ja u danu provodim puno sati radeći. I to govorim svima. Znači, kako polazim od sebe, a to radim, govorim svima. I ja želim da ti sati koje radim provodim u zadovoljstvu, motivirana i sa zadovoljstvom. I ako sam upravo ovaj period u kojem sam pričala, ti 9 mjeseci, sebi sam postavila jedan test. Ukoliko se ja ujutro bez motiva i bez zadovoljstva dolazim na posao, da li sa grčem, da li bez zadovoljstva, onda to prestaje imati smisla. I ja jesam, evo, rekli ste, arhitekt po struci, dakle, u svojoj struci matičnoj ja bi možda
Ono je sad jako dobro zapošljivo i imam alternativu koja, znači, lako bi našla i neko drugo radno mjesto. Međutim, ja ga sad u ovom trenutku ne tražim zato što puno zadovoljstva nalazim u poslu koji radim. Kad postajete prvi čovjek, to je što sam preispitivala, ja sam sve ove godine rada bila samo jedan dio tima. Jedna karika u lancu i sad sam naravno karika u lancu, ali nisam bila prva i vodeća osoba i to je možda jedan komfor koji sam imala. Dakle, i nisam bila politički eksponirana. I ja sam zaista u poslu koji najviše volim raditi, to su projektni i projektno vođenje, imala zaista taj jedan svoj okvir u kojem sam mogla djelovati. Kada postajete prvi čovjek, onda naravno da, pogotovo u politici, dobar dio komunikacije je i kritika. Naravno da ponekad imate i tu stigmu političke osobe, zasluženu ili nezasluženu, ali je ona postoji. I jednostavno sam to željela preispitati, da li će mi taj teret predstavljati preveliko opterećenje i da ja neću više sa zadovoljstvom dolaziti na posao i da li ću tada potražiti alternativu. To je to vrijeme koje sam preispitala. Kad kažemo o motivaciji, motivacija je potrebna meni, ali još potrebnija ljudima koji su sa mnom u timu, koje ja moram motivirati da rade zato što su zadaci i sustav je velik. Prema tome ja ne pretendiram da ja mogu sve sama, ali ako oko sebe imate vrlo kvalitetne i motivirane suratnike, onda će i oni dolaziti isto tako sa zadovoljstvom na posao. I to je ono što ja želim postići. Idemo mi sada na ono čime se vi bavite. Dakle, trenutno se na terenu još uvijek provodi popis stanovništva. Iako nije gotov, Državni zavod za statistiku objavio je preliminarne podatke o broju stanovnika u Hrvatskoj. To su zapravo podaci koji se vjerojatno sa najviše znatiželje, možda i straha, čekaju. Dakle, ispalo je ovako. Prema preliminarnim podacima da je u 10 godina Hrvatska izgubila 237.000 stanovnika. Pogledala sam se Karlovačku županiju. Dakle, u 10 godina manje je 14.630 stanovnika ili 11,35%. Recite mi, jeste li očekivali ovaj rezultat, možda je podatak, ovakav podatak. Da li vas brine i kako ga objašnjavate? Podaci su očekivani, nisu iznenađujući. Dobro da su i takvi. Nažalost, evo ja se bojala da će biti i ispod prognoza. Da, znači mi smo, znači to je nekakvih 115.000 stanovnika koje mi možemo očekivati maksimalno u županiji. Nažalost, to je jedan od najvećih problema naše županije. Mi smo, spadamo u red površinom najvećih županija i sa izuzetno rijetkom naseljenošću, koja je naravno gradira od Domovinskog rata i za sad još nismo našli rješenje na takav jedan problem. Ne mogu niti nazvati izazov, nego zaista smatram problemom za koji ne vjerujem da je, mislim, nemam očekivanja da je to u rukama isključivo nas kao županija koja će to promijeniti. To je jedan globalni trend same Europe i Hrvatske. I mi smo jedan od tih dionika u tom, znači i u tim trendovima koji nas pogađaju kao društvo. Očekivali jesmo. Dakle, kod nas je problem naravno i nataliteta, jer nas se i dalje još rađa duplo manje nego što nas umire. Nasljedno korona koja je tu brojku još, nažalost, i povećala. Trend useljavanja, odnosno migracija, nam se konačno pre 3 godine na neki način zaustavio na dio koji je, znači, bio gdje nam se broj iseljavanja redovito povećavao. Nije rastao broj useljenih osoba, ali sada zadnje 2 godine bilježimo da li se radi i o povratku, ali i prepoznavanju da je i Karlovačka županija mjesto gdje je poželjno živjeti i raditi. Prema tome bilježimo jedan snažan rast dolaska ljudi u našu županiju. Ova godina je po prvi puta u plusu. Opet možemo reći da je to razlog i gospodarstva u svjetskom tržištu zbog korona krize koja je nastupila. Prema tome mnogi su se vratili, ali smo konačno, imamo više osoba koja je došla živjeti u našu županiju nego što je iz nje otišlo. Mi smo i 2011. godine pri posljednjem popisu stanovnika bili sa prosjekom gustoće stanovanja 2 puta niži od samog prosjeka Hrvatske. I još k tome moram reći da postoje dijelovi naše županije koji to je jugoistočni dio, znači pogranično područje prema Bosni i Hercegovini, gdje smo upravo radili jednu analizu pred 1-2 godine. To je dokument koji nazivamo Slovenskom deklaracijom. Ondje vam živi manje od 10 stanovnika po kvadratnom kilometru.
Osim što je to naravno problem naše županije, pošto smo u tom dijelu najtanji, znači to je pola Hrvatske ili kako mi kažemo srce Hrvatske, 45 km je od granice Bosne i Hercegovine do slovenske granice. Poznata je problem migrantske rute, znači mi smo tu migranti, dobro oni kroz nas prolaze, međutim istina je da s druge strane u Bosni i Hercegovini mi imamo oko 10 puta više stanovnika i gustoća stanovnika je zaista visoka, velika i to je nacionalni problem gdje mi moramo osnažiti taj dio naše države koji mi nazivamo mekim trbuhom. Jer ne bude li stanovnika, neće zaista nitko ni biti ovdje. Prema tome, to je jedan integritet naše države. Da, vaša je ambicija zapravo da prostor čitave županije bude koliko god je moguće uravnoteženo razvijen. E sad, jasno je da vi to ne možete sami, da županija to ne može sama. Pogotovo kad se radi ovako o nekim strateškim područjima poput ovoga koje ste sada opisali, tog mekog trbuha Hrvatske. Na koji način bi se mogla postići ta uravnoteženost, razvojna uravnoteženost? Kako bi država trebala pomoći? Kako bi možda neka ministarstva trebala pomoći? Kroz kakve projekte? Kako bi prostor trebalo sagledavati? Pa mi smo apelirali upravo s ovim dokumentom da ukažemo da postoji i drugi dijelovi države, znači pogotovo nakon rata. Evo, naša županija nije imala ni jednu tu vrstu nacionalnog upliva osnaživanja, osim što smo naravno bili, javili se na sve natječaje koji su bili uslijed i pred evropskog i sad evropskog financiranja. Ali da se ne vraćamo u ta vremena koja su iza nas i koja su mogla biti drugačije. Ono što želimo napraviti je da zaista pokušamo osigurati uvjete života u tim ruralnim područjima kvalitetnima kao što je to i u nekom gradu. Dakle, mi svi bilježimo da nam se napuštaju ruralna područja, svi dolaze živjeti u centre. Da li je to Karlovac, Zagreb, Rijeka, znači taj urbani dio se koliko toliko naseljava. Međutim, nije to i tako jednostavno, ali mislim da u principu opet ne treba niti toplu vodu otkrivati. Dakle, uz snažno gospodarstvo koje će puniti naš proračun javnim novcima, a mi sada imamo dobar trend u gospodarstvu, mi možemo stvarati javni novac koji možemo ulagati u onu infrastrukturu koja kad se pogleda matematički ili ekonomski nije isplativa. Ali je ona društveno isplativa. Zato što zasigurno za manje naseljena, rijetko naseljena područja dovesti vodovod, kanalizaciju, električnu energiju, internet. Danas o internetu govorimo kao nultoj isto stanju koja ili potrebi danas čovjeka. Za kada je malo stanovnika, onda to naravno da nije isplativo. Kada je viša gustoća, onda je to isplativo. Međutim, mi moramo upravo to kompenzirati, tu isplativost javnim novcem i evropskim novcem, da bi onda ljudi mogli živjeti ovdje. Nama se sad događa useljavanje, kupnja zemljišta, što iz turističkih pobuda, ali i iz želje za stanovanjem, zato što vi kada je, naravno tu moram reći i prometnu povezivost, koja je izuzetno važna, ljudi koji žive ili rade takav posao koji može se raditi i od kuće, to nam je opet korona osvijestila, ili je relacija vezana na autocestu, pa nam je Zagreb dostupan za pola sata. Evo, mi smo danas došli do vas za nekakvih pola sata. Dakle, mjesto rada je dostupno, ali mjesto života sa osiguranim predškolskim odgojem, sa dobrom i kvalitetnom školom, sa zdravstvenom uslugom koja zaista mora biti svima dostupna, onda vam kvaliteta života zaista u jednom, a mislim naša domovina je cijela lijepa, ali evo ja moram sad i želim zagovarati ljepotu naše županije koja je zaista krasna. Imamo prekrasnu prirodu, imamo prekrasnu kulturnu baštinu i onda vi zaista bez one buke jednog velikog grada možete imati ovaj dio, drugi dio dana ili života zaista u jednom drugom okruženju. Ali ne lišeni onoga što suvremeni čovjek treba i želi. E sad, kako stoje stvari sa tom infrastrukturom i zapravo jednom socijalnom logistikom koja je potrebna čovjeku kad odlučuje da će se negdje preseliti, promatra dakle kako će njegov život izgledati i koje uvjete ima da taj život bude što lakši i što ugodniji. Kako stvari stoje u Karlovačkoj županiji sa tim stvarima, sa tom vrstom infrastrukture? Od prometnica do škola i dječjih vrtića, ambulanti, domova zdravlja.
Mi smo se zaista odredili evo, prema takvom jednom zadatku i obolu cilju koji želimo postići već od 2017. godine. Tada mogu reći, znači naša županija ima 17 općina i 5 gradova. U 17 općina, od 17 općina samo smo 5 imali predškolski odjel ili dječje vrtiće. Danas je situacija takva da još jedino dvije općine, a to su Plaški i Netretić, nemaju dječji vrtić i upravo intenzivno se radi na tome. Tako da smo u te, evo, znači već 4 godine, nepune 4 godine, promijenili sliku mogućnosti našim obiteljima da im djeca pohađaju upravo tamo gdje žive i predškolski odgoj. Radi se o djeci od 3 godine do same škole. Od toga smo primijenili i on se pokazao izuzetno ekonomičnim način da jesmo i u samim školama, koje su sada naravno sa manje učenika nego što je to nekada bilo, organizirali dječji vrtić. To je radila isključivo županija u suradnji sa školom kojim smo osnivači i samom općinom u kojoj se nalazimo. Ono što je sada će biti primjer da se mogu u te vrtiće ići djeca koja su od 2 godine nadalje. To su upravo ti kapaciteti koji tamo trebaju. Tamo vam treba 1 do 2 grupe koja se onda može integrirati u predškolski odgoj. I upravo sredine koje imaju dječji vrtić pokazale su da se i slika nataliteta mijenja. Mm-hmm. Zato što se omogućuje majci, najčešće majci, jel, koja je ostajala zbog djece kod kuće jer se nije isplatilo raditi, odnosno nije imala gdje ostaviti dijete. Često su ostale kod kuće, a sada one mogu ići na tržište rada. I osim toga pokazuje se da je trend drugog, trećeg ili više djeteta sa isto u obiteljima kada postoje dječji vrtići počeo pojavljivati. To je jedan dio. Da, zatim škole, naravno, jedna smjena. U naše mm-hmm. škole su u većem dijelu već osnovne u jednoj smjeni. Međutim, mnoge od njih nemaju školsku sportsku dvoranu. Tako da smo intenzivno počeli raditi na tome da se i grade sportske dvorane kao naravno prvo kao učiona, ali su one postaju centri jednog kulturnog jednog društvenog života u toj jednoj maloj zajednici. Sredini, jer vi kad nemate, ne znam, ako imate i nogometni klub i ako imate neku drugu vid rekreacije za žene, djecu, muškarce, onda naravno kad postoji sportska dvorana da je onda taj spektar bavljenja puno veći. Tu su naravno kulturno-umjetnička društva. Mi, evo, moram reći, izuzetno smo se, evo, pogotovo sada posljednjih evo, mjeseci u ovom mandatu, zadatak nam je da osnažimo kulturno-umjetnička društva, da ona su dio naše tradicije, jednog nacionalnog identiteta daleko od toga i to je neprikosnoveno. Međutim, kad vidite da to osjećaju jedino ove starije generacije i da treba naći načina kako pristupiti mladom čovjeku, da on naravno uz internet, u sve što nude društvene mreže i u ovom tradicionalnim običajima pronađe interes. Dakle, treba od našeg nastavnog kadra pronaći način kako pristupiti tom malom djetetu, kako ga dovesti i u tu sportsku dvoranu. Mi smo u ovom proteklom mandatu izgradili jednu, započeli još jednu, znači to su, radi se o općinama Kamanje i Netretić, međutim još su u cilju da svako, znači naša općina ima sportsku dvoranu. Duboko se nadamo da će nam u tom dijelu omogućiti se naravno i nova financijska perspektiva koju želimo iskoristiti. I tu se stvara onda ta infrastruktura koja onda omogućuje jedan kvalitetan život tih stanovnika. Jasno, da ljudi ostanu, a da možda i drugi ljudi dođu iz nekih drugih sredina i dosele se, da. Moram istaknuti demografsku mjeru koju imamo isključivo vezanu za mlade obitelji koje i njihovo stanovanje. Mi smo prošle godine po prvi puta osigurali sredstva u proračunu Karlovačke županije gdje sufinanciramo stambenu politiku mladih. Da li se radi o izgradnji nove kuće ili se dogradnji postojeća ako se postiže nova stambena jedinica. Do 80, odnosno do 100.000 kuna svaka obitelj koja će upravo u tim ruralnim područjima, nažalost ja moram reći da od naših 17 općina 16 pada u potpomognuta područja, ima takav indeks razvijenosti, ali tu evo, stimuliramo mlade da ostanu živjeti ili da se dosele, jer za to čak i dobijaju posebne bodove. 16 obitelji je, evo, sklopili smo ugovore i dodijeljena su im sredstva.
za ovu godinu i takav program ostaje i dalje. Hvala vam lijepa za sada. Prvi dio naše emisije je istekao o tome kako zapravo u nekim drugim segmentima planirate razvijati županiju i kako baratate s europskim fondovima. Malo ćemo se time pozabaviti nakon kratkog bloka reklama. Poštovani gledatelji i gledateljice, hvala vam lijepa za sada. Vidimo se za nekoliko minuta nakon kratkog bloka reklama. Evo nas ponovno u studiju emisije Homo Politicus. Moja večerašnja gošća je karlovačka županica Martina Furdek-Hajdin, a razgovaramo između ostaloga o razvoju te županije. Dakle, živimo u digitalno doba. Europskoj uniji, dakle i nama, kao članica Europske unije, digitalizacija je iznimno važna. Postoje i izdašni fondovi za projekte koji se tiču digitalizacije. Vidjela sam 2018. godine u Karlovačkoj županiji, vi ste tada bili dožupanica, ali tako, je pokrenut vrlo važan projekt Karlovačka županija, pametna županija. Kako je to zamišljeno? Kako bi to Karlovačka županija trebala postati, u kojim segmentima postati pametna ili je možda već u nečemu i postala? Mi smo izradili i donijeli u stvari strategiju, tako da ona nama bude podloga i temelj za daljnji rad. Naslonili smo se i najviše smo surađivali naravno sa središtem naše županije, to je gradom Karlovcem. Postoje nekoliko smjerova koje želimo realizirati i na tom smo putu već i jesmo na tom putu. Prije svega, naravno, to je učinkovitost našeg rada. Osobno evo smatram i na tome se jako inzistira sa djelatnicima u županiji da koristimo sve alate koje nam digitalizacija, digitalno doba pruža. Ja nisam poklonik i ne mislim da je ona naš cilj, ali da je izuzetno alat kvalitetan koji trebamo koristiti, to mislim da nam je imperativ. I evo, želimo i ulagati u pismenost naših djelatnika da naprosto da ih osnažimo i da u tome budu vrsni. Mi smo evo sada su nam u tijeku, uveli smo da nam svaka raspodjela sredstava koja ide iz proračuna putem javnih poziva ili natječaja ide isključivo putem online prijava. Zato što pokušavamo naravno smanjiti potrošak i papira, ali i naše građane prema kojima je najbitnije da je usluga bude kvalitetna, da ih ne vodimo od institucije do institucije, mm-hmm. nego svi dokumenti koji su raspoloživi naprosto da nam se dostave digitalnim putem. Ne samo što ćemo to jednostavnije moći obrađivati, znači i u konačnici kriterije koje smo postavili će biti po meni i vidljivi, volimo tu riječ transparentni, ali oni koji pretendiraju dobiti neka sredstva županije moći će u vrlo kratkom roku vidjeti jesu li ih dobili, ostvarili, na osnovu čega jesu ili nisu. Isto tako i onda izvješća koja će se dostavljati lakše ćemo pratiti utrošak opravdanih tih sredstava. To je jedan segment znači, koji je sada aktualan. Mi smo vrlo uspješno proveli naše stipendije prema mm-hmm. učenicima. U tijeku su upravo stipendije prema studentima. Tu moram reći da smo i u ovoj godini odlučili povećati stipendije sa 400 na 500 kuna i sa 700 na 800 kuna i povećali smo broj stipendija koje dajemo našim učenicima i studentima. Tako da uz poticaje gradova i općina mislim da veliki dio naše djece koja se školuje da li u osnovnoj, srednjoj ili na fakultetu može imati potporu i u tom svom školovanju, što je velika ipak obiteljskim budžetima velika potpora i pomoć. Ali da se vratimo digitalizaciju, mm-hmm. dakle, smisao njen je da kvalitetom usluge budemo bolji, a da mi racionaliziramo vrijeme koje nam za to treba, naravno i ljude. Tako da naravno i opet dolazimo do toga da nam u konačnici i primici i plaće naših djelatnika onda mogu biti i više ako to i zasluže. Međutim, ne govorimo sad samo o digitalizaciji javnog sektora. Mi smo postavili uvjete i za procese u poljoprivredi, mm-hmm. u plasmanu hrane, tako da povežemo potrebe i ono što se kod nas proizvodi. Ponajviše uvezujući ugostiteljski sektor, zato što naša županija, moram reći da mi smo gospodarski ponajviše oslonjeni na prerađivačku industriju, gotovo 58% gospodarstva je prerađivačka industrija. U tom sektoru moram reći, znači i turizam je jedna grana koja je vrlo prepoznatljiva u našoj županiji. Mi smo nakon grada Zagreba najposjećenija
županija kontinentalna, ali poljoprivreda je prostor u kojem trebamo ulagati i ja evo osjećam to kao jedan obvezu i javnom sektoru da uđu. Ljudima koji se bave obrađivanjem zemlje vrlo često je zapravo problem upravo nedostatak te umreženosti i težak put do plasiranja robe koju proizvedu. Da. I tu nekakve digitalne tržnice, virtualne tržnice i takve stvari to sigurno pomaže. Da, mi smo u COVID-u imali jednu takvu platformu gdje smo naše OPG-ovima pomogli taj plasman robe. Međutim, da, pandemija je puno stvari pogurala. Ali ovo treba usustaviti. Dakle, mi smo imali situaciju gdje je naš jedan privredni sektor koji je strani želio svojim radnicima omogućiti kuhinju, znači obrok, ali isključivo sa hranom koja nastaje na našem području. I to je nastao problem jer nismo imali dovoljnu količinu hrane i onda smo uopće vidjeli da znači, neko ko ima tu osviještenost, to je firma koja ima oko 150 ljudi, dakle spada u red srednjih poduzetnika, ali ima i već tu nadogradnju da ulaže i u taj jedan društveni socijalni obol. Evo, tu smo došli do problema. Mi naprosto nismo mogli dovoljno hrane pravovremeno osigurati tom jednom, uvjetno rečeno, malom broju ljudi ili jednu količinu hrane. Međutim, kako nam se snažno razvija taj turistički sektor, šteta bi zaista, evo ja moram reći, smatram da bi to bio jedan i propust, ne omogućiti da ta hrana koja kod nas nastaje, koja je izuzetno kvalitetna i zdrava, ne nalazi plasman upravo tu gdje i nastaje. I to je onda, znači, bez hladnjača, bez transporta i jeftino, i odnosno puno racionalnije, ali i zaista smatram da bi našim turistima, posjetiteljima, a i nama samim u konačnici to bila jedna kvaliteta. Zatim burza rada, tu smo u suradnji sa Zavodom za zapošljavanje, potrebe tržišta rada i potrebe rada koji se nudi. Jednako tako želimo napraviti jednu digitalizaciju gdje ćemo mi u konačnici imati zaista ono što tržište rada treba, potrebe gdje ćemo privredni sektor vrlo redovito tražiti, odnosno davati informacije što im treba i ono što se nudi. Taj podatak što našem tržištu rada treba izuzetno nama važan i za obrazovni sustav. Zato što smo zaista svjesni činjenice da nam se dosta programa bilo vezalo na to da nam se djeca školuju za burzu rada, ne za tržište rada. Mi smo te promjene u tom smislu već i napravili, već u prošlom mandatu. Ukinuli smo nekoliko smjerova, poslovni tajnici, komercijalisti, kojih je bilo previše i nažalost smo u tim strukama imali u srednjoj stručnoj spremi gotovo 900 tisuća, više od trećine je znači upravo u tim smjerovima bilo osoba koje su bile nezaposlene. Tako ukidanjem njih smo osnažili i stimulirali djecu da se upisuju u strukovno obrazovanje. Tu radimo evo, izuzetno ne samo sa djecom nego i sa roditeljima jer oni moraju poticati svoju djecu da se znači strukovno obrazovanje trogodišnje pa i četverogodišnje ne treba se sramiti, a znamo i sami da je u konačnici čak i cijena tog rada sada već postala visoka i da ne samo naša županija, ali cijela Hrvatska ima problema i u graditeljskom sektoru ponajviše. Da, upravo sa obrtničkim strukama. Tako da u tom dijelu evo, digitalizacija i sve što nam se nudi, ti alati, prožimamo kroz kompletan znači, kalendar kulturnih događanja, imamo platforme gdje znamo što želimo recimo vidjeti, koja nam je recimo teritorijalno, da bude zastupljenost kulturnih sportskih manifestacija svugdje jednaka i da ona ne bude sezonalna. Znači tu nam je upravo taj alat digitalni pomaže da osjetimo gdje nam postoje prostori koji nisu popunjeni i gdje nam postoji vrijeme koje nije popunjeno. Razmišljate li o nekim pametnim objektima, dakle županije su mjerodavne, ne znam, za zdravstvo na svom području, za škole na svom području, za javne prometnice. Ima niz načina pomoću digitalizacije, digitalnih alata, zapravo da se smanje troškovi, recimo, ne znam, da se napravi pametna škola, odnosno opremi se sa nekakvim uređajima, tako da se grijanje pali i gasi, ovisno o temperaturi koja je vani, a da ne mora to učiniti čovjek, nego da to bude automatika, recimo. Ili da se rasvjeta na cestama, na ulicama, isto tako prilagođava količini svjetla koje je vani. Da, i noć, da. Znači, općine i gradovi su već u energetskom učinkovitosti, znači projektima u javnoj rasvjeti
dio njih je implementirao i pametnu rasvjetu. Mi smo u dvije naše škole napravili dva pilot projekta vezano za uradnju senzorom, upravo u potrošnji toplinske energije i vode. I želimo napraviti, što do sad nije bio slučaj, kod energetske obnove, osim što se mijenja ovojnica, pa onda zgrada sama troši manje energije za grijanje i za hlađenje, naravno i u sustav rasvjete, da se i u prihvatljive troškove prihvate upravo ti senzori koji do sada to nisu bili u mogućnosti. Dakle, sva ta pametna rješenja, kako je pogotovo novo sedmogodišnje razdoblje, se kune i na neki način ističe i pametno i zeleno, da nam takvi projekti isto tako budu prihvatljivi i takva ulaganja, zato što onda automatski čim se i pogotovo prvo se može redovito pratiti da li je to trošenje racionalno i da li dolaze do određenih kvarova koje se pogotovo recimo u školama tijekom vikenda mogu i ne prepoznati, i onda već nastane velika havarija koja se tek detektira, reći ću tako, u ponedjeljak. Tako da sustav uzbunjivanja, sustav senzora je nešto na čemu intenzivno radimo. Moram nažalost reći da je naše područje i uslijed poplava koje smo imali i u Ogulinskom i Karlovačkom području i taj dio uzbunjivanja, odnosno senzora na kojem upravo sad radimo putem jednog Interreg projekta gdje je suradnja Italije i Hrvatske, u kojem je Karlovačka županija jedan od partnera. Tu je naše vatrogastvo koje je, nažalost, osim gašenja požara se izuzetno izgradilo u području spašavanja ljudi od ima, naravno, i materijalnih dobara, od prirodnih katastrofa. Tako da u tom dijelu želimo i njih ne samo uređajima opremiti, nego upravo i znanjem, zato što je upravo ta digitalizacija njima izuzetno važna, i tako da mogu pravovremeno djelovati i da mogu prevenirati u konačnici i određene događaje. I imamo jedan plan napraviti jedan data centar ili digitalni centar koji bi se vezivao na podatke koje županija i gradovi naši posjeduju, zato što upravo mi smo u biti riznica izuzetno velike baze podataka, ali dok je ona u papirima, ona vrlo često je i neiskorištena, i to je ono što mene recimo u poslu često frustrira, i to moji suradnici znaju, brojna prepisivanja. Znači, to je nešto što izuzetno oduzima vremena od kvalitetnog rada. Da. A kad imate jednu dobro složenu bazu podataka, vi ste samo ju crpite. I na tome ja moram pohvaliti i nacionalnu razinu i vladu. Nažalost, opet je potres pokazao da se to može i mora. Znači, svi mi koji imamo javne podatke u raspolaganju ili smo njima nadležni, ja smatram da ih trebamo uvezivati. Nije to ništa moje, niti vaše. To je sve od naših građana, prema tome mora biti dostupno i može se koristiti u brojne svrhe. Dakle, tu malo još nalazimo otpora u svijesti pojedinih, reći ću, institucija. Dobro, treba to lomiti. Treba lomiti, ali mislim da ta svijest, da je to u biti, da je informacija ono najveće bogatstvo koje danas imamo i ključno. I da dijeljenje informacije upravo nas čini sve zajedno, ne pojedinca, kvalitetno. Spomenuli ste potres. Karlovačka županija srećom nije stradala tako kako je stradala Banovina, dakle Sisačko-moslavačka županija, kako je stradao Zagreb. Međutim, bilo je i kod vas je drmalo se i ljudi su doživjeli velike štete. Kako ide obnova kod vas na terenu? S kakvim problemima se ljudi suočavaju i čekaju li i u Karlovačkoj županiji ljudi s nestrpljenjem izmjene zakona o obnovi kako bi se možda neki procesi ubrzali? Pa mi u cijeloj toj katastrofi smo imali zaista sreću i ne možemo se uopće usporediti niti sa Sisačko-moslavačkom, niti sa gradom Zagrebom, niti sa Zagrebačkom županijom. Kod nas je u evidenciji 2200 otprilike negdje objekata, nešto, znači, koji su stradali od potresa, od toga je nešto manje od 100 crvenu naljepnicu ima. Mi smo imali nekoliko obitelji koje su trebale dobiti zamjenski smještaj, to je učinjeno, najviše na području grada Karlovca. Stradala nam je povijesna i kulturna, znači, građa, jezgra. Građa, znači, to su naše crkve koje su diljem županije, a u Karlovcu je i povijesna, znači, dio koji je vezan, znači, za našu staru zvijezdu i za područje koje je oko nje. Nažalost, to su zgrade koje su i prije potresa bile i napuštene i zapuštene. U dijelovima njih su i ljudi živjeli,
ali ne na onoj znači razini koja bi možda reći jedno kvalitetno stanovanje i trebalo. Kod nas je obnova krenula. Svi ovi dijelovi koji su bili nekonstruktivni su već i sanirani, uklonjeni su dimnjaci, sagrađeni su novi. Osobno evo mi smo imali kao županija situaciju gdje je zgrada u samom centru grada Karlovca, to je jedna bivša vojarna, oružana, stradala u potresu. Tu smo već imali projekt novog regionalnog centra kompetentnosti koji je evropski financiran. Radi se o tri centra, znači to je smjer računarstva, strojarstva i elektrotehnike te turistički smjer. Sreća u nesreći, evo nažalost, bila ta da je zgrada bila već u vrlo lošem stanju. Potres ju je na neki način doveo do crvene naljepnice i mi smo u suradnji s Ministarstvom kulture tu zgradu razgradili do onih jednih dijelova koji su i stabilni, ali su i vrijedni pa ih trebamo sačuvati. I mi smo evo u novom postupku, znači trebalo izmijeniti građevinske dozvole, ali smo sada u postupku javne nabave i duboko se nadamo da ćemo dobiti uskoro. Možda je potres sve skupa malo i ubrzao. Pa on je u dokumentacijskom dijelu to malo, evo imali smo jedan prostor gdje smo zaustavili projekt, ali će zasigurno u realizaciji građevinskoj taj projekt biti brže realiziran. I ja vjerujem, poštujući sve ono što nam kulturna baština ostavlja, da će zgrada koja će biti nova biti puno kvalitetnija. Bit će izvođaču lakše izvesti, ali naravno i nastavnicima i djeci koji će u njoj poslije boraviti, ja mislim da će ipak zgrada biti nova i suvremena. Malo prije ste spomenuli poplave. Dakle, znamo da je Karlovačka županija koja je zbilja iznimno bogata vodom, prekrasnim rijekama, prekrasnom prirodom, međutim samim time tu ide i opasnost od poplava, klimatske promjene čine svoje, vidimo po cijeloj Europi, ne samo kod nas. Kako se ljudi zapravo nose sa tom spoznajom da gotovo svake godine mogu doživjeti neko zlo od svojih rijeka i kako je sustav obrane od poplava unaprijeđen? Jer očito je da se stvari moraju unapređivati i u smislu obavještavanja ljudi da su u opasnosti, a i u smislu podizanja nekakvih zaštitnih nasipa, nečega da se stvari drže pod kontrolom. Pa poplave su zasigurno jedan dio i klimatskih promjena. Dakle, desetljećima su ljudi živjeli na pojedinim područjima gdje poplave nije bilo. Dakle, mi ne možemo ovdje govoriti o naseljima koja su nelegalna, pa je to bilo nesustavno zaposjedanje prostora. Pa je posljedica toga. Dakle, radi se isključivo o nekim individualnim slučajevima. Međutim, naselja koja su poplavljivana 14. 15. Zaista se ne radi o nelegalnim naseljima. Tako da, evo, nažalost, to je nešto što pratimo i sustav u Karlovačkoj županiji nije bio do kraja izgrađen, sustav obrane od poplave. Nažalost, na to su nas primorale upravo te velike vode i te štete koje su nastale da se sustav dovrši. On je bio započet gradnjom 70. godina, međutim, tada je sve stalo i dobro je bilo dok nije bilo poplava. Ovo područje je, što se nalazi o spoju Gorske Hrvatske sa Panonskom Hrvatskom, tako da kompletan Gorski kotar, znači mi imamo sliv brdskih voda i imamo rijeke koje su naše zaista veliko bogatstvo, ali i one su znači, od kiša i od općenito podzemnih voda. Ne možemo upiti toliko vode koliko se ona u određenom trenutku znala stvarati, pogotovo bujičnim slijevanjima. Ogulinsko područje je opterećeno i Karlovačko o kojem sam već rekla. Ono što mogu zaista svjedočiti posljednjih godina, sustav se konačno gradi i da se duboko nadam da će kroz par godina biti i dovršen. I veliki dio našeg područja koje je i stambeno će biti zaštićen. U Ogulinu je projekt vrijedan oko 185 milijuna kuna, 85% je osigurano europskih sredstava, on se gradi i evo građani Ogulina to mogu svjedočiti. U Karlovcu isto tako nasipi nastaju, grade se. Ono što je lijepa vijest pa novijeg je datuma da je odobreno financiranje europskim sredstvima. To je projekt koji je u našem području vrijedan preko milijardu kuna. Mm-hmm. I evo, on će se graditi kroz dva financijska razdoblja, ali dobro je da je Europa stala iza tog projekta i ona zaista jamči sigurnost i našim građanima da ćemo već, neću reći, sutra biti sigurni i od velikih voda.
Imamo još 5 minuta do kraja. Dva su pitanja koja bih htjela postaviti. Možda i treće, vidjet ćemo. Dakle, prvo pitanje je hidroelektrana Lešće na rijeci Dobri. Vidjela sam da tamo izaziva puno nezadovoljstva kod lokalnog stanovništva. Ljudi smatraju da uništava prirodu i ne samo to, nego da zapravo i prijeti ljudskim životima kad se ispuštaju te vode. E sad, kako pomiriti suprotstavljene interese? S jedne strane, interes lokalnog stanovništva da ima sigurnost i da ima prirodu kakvu želi imati, a s druge strane, zapravo imamo objekt koji je veliki energetski potencijal i koji sam po sebi, dakle, ne može biti zatvoren, pretpostavljam, iako ljudi tamo to bi najradije htjeli i to i traže. Da. Kako riješiti taj problem? Ma radi se ovako, dakle, hidroelektrana Lešće od kada je započela s radom, evidentirane su, znači, štetne posljedice na prirodu i okoliš, pa i na ljude, naravno, i ljude, ili nažalost na ljude. I ona je tek dio sustava koji je tamo bio energetskog, koji je bio osmišljen, ali nije realiziran, zato što je predviđeno da se još izgradi nekoliko tih vodnih stepenica koje bi onda ublažavale val koji nastaje usled rada hidrocentrale, ali bi one mogli proizvoditi električnu energiju. Dakle, još nekoliko malih hidroelektrana. Od tog koncepta se odustalo. Naprosto ponajviše zbog zaštite okoliša, ali ona je samo, znači, jedan segment cijelog sustava koji je nedovršen. Mi smo još od 2012. godine, ja sam, evo, kao djelatnica grada Karlovca, apelirali upravo na štete koje nastaju i na području Karlovca, ne samo Generalskog stola i Duga Rese koji znači, to evidentno prati i općine Netretić. Tako da u tom dijelu apel sa terena postoji već kontinuirano. S druge strane, ono lijepo ste rekli, znači mi bez električne energije ne možemo. Hrvatska sama po sebi, znači, uvozi dio električne energije i nije dostatna u tome. Ono što želimo učiniti svjesni i ono što smo 2018. godine, pa je došlo i do sjednice vlade, da senzibiliziramo, znači, i nacionalne institucije, ne samo Hrvatsku elektroprivredu koja gleda interes, znači, proizvodnje električne energije. Neću reći da je to na sreću ili u ovom trenutku se to radi u jednom ministarstvu. Dakle, i gospodarstvo i održivi razvoj je sektor, znači, koji štiti prirodu, ali je i gospodarski djeluje. Prema tome, sugovornici su nam svi za istim stolom, pa i ne trebamo... Što je dosta dobro praktično. Što je, da, dosta dobro i praktično. I svijest zaista tu, znači, ne trebaju nam isključivo nevladine udruge ili eventualno neke situacije, nažalost, incidenti i akcidenti, da nam se dogodi, da nam apelira na to da trebamo stvari mijenjati. Radi se na jednom dokumentu. Mi smo ovdje kao županija predstavnici lokalne zajednice. Nemamo alata, se radi zaista i vodama, upravljaju Hrvatske vode, a elektranama Hrvatska elektroprivreda. Prema tome ne možemo imati tu aktivnu ulogu koja može mijenjati stvari, ali možemo vrlo glasno i jasno artikulirati problem. I mi to činimo. Duboko se nadam da ćemo u vrlo skorom periodu moći javnosti predočiti što se predlaže kao rješenje tog problema. A dok do tog problema, ako će se, znači, rješavati eventualno putem izgradnje nove vodne stepenice, definitivno ono što smo postigli je da utječemo na režim rada. Dakle, isključivo. Znači, i to je ova sezona, nažalost, imala jednu situaciju koja je bila van kontrole, pa se uslijed dana pustio val koji se nije smio pustiti, ali, znači, dogovoreno je da se, znači, kada je upališna sezona, koju mi nekako pratimo da je to od 1. lipnja pa onda negdje sigurno do 9. mjeseca ili do 10. mjeseca, ne smije se, znači, puštati, znači, energana ne smije raditi tim kapacitetom da ne dolazi do oscilacije u vodostaju. Jasno, da ne bi ugrozila ljudske živote. Da. Ukoliko, znači, a postoji, znači, elektrana radi putem pravilnika, pravilnik mora, i sada je to dogovoreno dobiti, znači, taj pravilnik mora biti obavještena javnost, mora biti naša služba 112 i građani ne smiju ni u kom trenutku biti ove ugroženi koristeći našu rijeku. Evo, u zadnjoj smo minuti, ne znam možete li kratko odgovoriti, ali svijet je u migrantskoj krizi. Malo prije ste rekli da migrantska ruta prolazi preko Karlovačke županije, upravo preko tog nekog trbuha Hrvatske. Boje li se ljudi? Ima li nekih kriznih situacija vezanih za pokušaj migranata da dođu do
Zapadne Evrope? Mi ne možemo, da bilo je. Znači, mediji su obavješteni, mm-hmm. javnost je obavještena za određene incidente koji su se dogodili. Znači, svi smo upoznati s time. Međutim, naravno da ono što je ipak uvriježeno, da ti ljudi koji su, nažalost, ih je nevolja potjerala sa svojih domova, da oni nisu nasilni, da oni, nažalost, evo, pronalaze sebi slamku spasa da nađu neku sreću ili sigurnost svog života. Nije ugodna situacija, naravno da nije ugodna situacija, međutim, sigurnosni aspekt da, i tu je, znači, to je područje Rakovice, Stednigrada najčešće, tu je naravno i nama jeka, znači, najveća turistička, znači, sezona, znači, odnosno turizam se razvija. Takva poruka nije kvalitetna za turizam, nije kvalitetna za svakodnevni život ljudi. Mi bismo voljeli da to zaista bude regulirano i da ti ljudi zaista jednim legalnim putem mogu pronaći sreću negdje drugdje od nas pod suncem. Hvala vam lijepa, gospođa Furdek-Hajdin. Naše vrijeme je isteklo. Vjerujem da u sljedeće malo manje od četiri godine mandata ćemo se još koji put vidjeti i razgovarati o projektima koje provodite na terenu. Hvala vam lijepa za sada. Hvala vama na pozivu i na mogućnosti komunikacije. Poštovani gledatelji i gledateljice, s nama je večeras bila karlovačka županica, gospođa Martina Furdek-Hajdin. Do sljedećega tjedna. Zahvaljujem vam se na pažnji i doviđenja.